Spetron, kad ga Isus naziva stijenom i poslije sotonom. Ljudi svašta govore o tebi, Gospodine. Divimo ti se i klanjamo ti se. Preziremo te i izrugujemo, psujemo. Ne znamo za tebe, ne poznajemo te, ne razumijemo. Tražimo u tebi pustinskoga pokornika koji prijeti, koji ti pripravlja put. Gledamo te kao proroka revnitelja, glasnika dana Božjega, kojega je Bog uzeo da nam ga opet pošalje. Tvrdimo da si prorok novoga saveza s velikim srcem koje je puno osjećaja. Po svojim vlastitim mišljenjima tumačimo da si neki od proroka. A meni je tvoj Otac s neba podario ono blaženo svjetlo u duši, zato što ti pitaš, mogu reći, ti si Mesija. Živi Bog poslao je tebe, Sina svojega, kao spasitelja i otkupitelja. I ti u meni vidiš čvrst temelj za svoju živu zajednicu koja će biti jača od podzemlja. Ulaz u svijet mrtvih neće je pobijediti. Meni povjeravaš ulaz u prostor Božjega kraljevanja, da vežem i odvezujem ovdje među nama ljudima, i tako će biti kod Boga u nebesima. Kad sam rekao tko si, kad si zabranio da tu tajnu otkrivamo i razglašavamo, sada počinje tvoja ključna objava. Ti si Mesija koji smjerno izvršava očevu volju. Hodočastit ćeš u Božji grad u kojemu je sveti hram. Veliki svećenik i njegovi, narodni prvaci koji vode cijelu zajednicu, čuvari i učitelji svetoga pisma, priredit će ti silne patnje. Ubit ćemo te, ali u treći dan ti ćeš uskrsnuti. Zaustavljam te, već sada te zatajujem. Niječem što malo prije rekoh da si Mesija, želim propisivati, postavljam ti zapreku, stvaram sablazan. Sada prepoznaješ u meni zlog protivnika, vladara paklenog carstva, koji te od početka napadao kušnjama i napastima, kojega si svladao i otjerao. Čuješ kako pazim na ono ljudsko, trpljenje i ubojstvo, muku i smrt, a ne vidim ono Božje, radostan dovršetak žrtvenoga prinosa, ustaćeš od mrtvih.